Dobar dan, ja sam Elena, predavač ruskog jezika. Ruski jezik mi je materni. Euroschool je škola visokomodernog i kvalitetnog sistema nastave i dugi niz godina već organizujemo kursove ruskog jezika, kao i kursove poslovnog ruskog jezika za kompanije koje posluju sa Rusijom. Sada vam ću da objasnim nekoliko zanimljivosti iz ruskog jezika. Da li ste možda znali da svi Rusi imaju ime po ocu? To je veoma bitno kad imate neku poslovnu komunikaciju sa Rusijom. Naprimjer, ja se zovem Elena, ali naravno imam ime po ocu. Moj otac se zove Aleksandar, naprimjer, i kako bi u ruskom zvučalo moje ime? Ja bih bila Jelena Aleksandrovna. Sad ću da objasnim vam jednu stvar. Naprimjer, ako imate nekog poslovnog partnera koji se zove, naprimjer, Ivan. Na ruskom to zvuči baš tako, Ivan. Znači sve što je u srpskom jeziku Ivan, naprimjer, znači kod nas naglasak će biti na drugom slovu. Znači na ruskom se to Ivan. I, naprimjer, ako njegov otac se zove, naprimjer, isto Aleksandar, on bi bio Ivan Aleksandrović. I ako hoćete da se obratite njemu, onako da kažemo zvanično, onda on bi bio Ivan Aleksandrović. Samo nemojte da pogrešite zbog toga što u Srbiji većina prezimena se završavaju baš na taj ić. Kod nas u Rusiji je to ime po ocu kod muškaraca. Kod žene bi bila Aleksandravna, Ivanovna i tako dalje. To je veoma bitno ako hoćete da se lepo sporazumite sa Rusima, da iskažete njima poštovanje i sve ostalo. Sad ćemo da naučimo nekoliko izraza, znači sa kojima možete da krenete u komunikaciju. Naravno, što već znate, to je zdravstvujte ili bukvalno zdravo na srpskom. Poslije, na primjer, kad hoćemo da pitamo nekoga kako ste ili kako si, možemo da pitamo kak djela na ruskom, kak djela. Na primjer, poslije hoćemo da pitamo, na primjer, odakle ste. Na ruskom bi to bilo otkuda vi. I onda možemo da kažemo, na primjer, ja iz Belgrada, ja iz Srbije, na primjer, i tako dalje. Samo jedna stvar još. U ruskom jeziku ne postoji nikakvog pomoćnog glagola kad hoćemo da izgradimo rečenicu tipa ja sam ruskinja, ja sam Rus, na primjer. Na ruskom bi to bilo samo ja ruski, ja ruskaja i tako dalje. Znači nemamo nikakav pomoćni glagol, samo kažemo ja ruski, ja ruskaja, ja Lena, ja Saša i tako dalje. Nadam se da ova informacija bila korisna za vas. Dođite da učite ruski jezik. Veliki pozdrav. Do svidanja.